Dobrodošli na Daniel Projekt kanal. Ja vas pozdravljam. Evo šta se sve radilo. Znači ovo sam bio, za razliku od zadnji puta, probrusio, silikonirao unutra, okolo, izvana. Ofarbo sam ovdje lim okolni. Ovo sam ugradio, znači za šlepanje. Za ovaj vijak. Ako se ne može voziti, da se barem može šlepati. I sad gledam nešto dalje. Malo bi išao, već mi je dojadilo ići sa prednjeg dijela, pa idem sad rekao iznutra, evo čisto isto samo malo da pokažem gdje sam stao. Gledam ovaj dio, znači mehanizam za otvaranje poklopca prtljažnika. Probat ću to naći neku poziciju gdje da bude, gdje da stoji. Evo, ovo mehanizmi ovi gas i kočnica. To je stavljeno. Malo sam i tu bio za farbu sa ove strane unutra. Tu sam ploču napravio. I ovaj dio sad, znači, hajde, to više manje što se tiče ovog dijela. Evo kako bi to trebalo, znači, izgledat. Kvačilo nisam napravio do kraja, jer moram vidjeti normalno ovako uzimam. Ako imam u planu uzeti motor od Audija, onda i mijenjač normalno, onda treba biti i taj potisni cilindar kvačila. Mora biti od Audija. Neću sad stavljati nešto miješati. Muljati jedno i drugo. Ej, komšije moje glasaju se okolo, Bože dragi, pa to nadvikuju se. Evo, znači, to kako bi trebalo. Znači, eto koliko imam prostora. I ovaj dio sad, da vam pokažem, ovo to sam ja bio prije par godina pravio. Znači, to je Forex materijal. Pjenasti materijal. Jako je dobar za oblikovanje. Modelari to isto uzimaju najviše. Evo kako to trenutno. Sam samo stavio da stoji. Znači, po uzoru na original, to je onaj dio gdje je kao neka ručka štali. Da se može valjda suvozač pridržavati. I to nekako bi trebalo tako da dođe. Samo da ja to namjestim. Zato što, evo, znači to bi nekako više manje, vidit ćemo sad pravu poziciju naprijed, nazad. Ovaj dio isto, on bi trebao tako tu da dođe da stoji. Znači, evo kako to. To se inače i vidi kad se vrata otvore. I ovdje sad između ovog dijela i ovog dijela dolazi stup volana. I sad imam dvije opcije. Moram dobro da odvažem koju da odaberem, jer imam od BMW-a i od Renaulta. Sad ću vam pokazati. Ovo su ti stupovi BMW, Renault. Od Renaulta je malo kraća, što mi ide u prilog, ali ona na sebi nema deformacijsku zonu prilikom udesa. Ova ima. S tim, ja sam nju već bio ovdje malo. Pogledajte, znači, po ovom kanalu šeta. Znači, to je dobro da prilikom udesa ne bi volan krenio prema vozaču. E sad, kako stvari stoje, ja tu imam posla, to jest za tokara. Jer ovu morao bi rezat, tokarit da je ovakav dio. Znači sa zubima nazubljen. Ovdje moram drugačije. Evo kako ima na sebi. Evo sad, znači tu moram rezat i dat na tokar i sve da istokari otprilike ovako. Kao ovo da bude. Da mi paše na onaj križ.
I to je to, evo sad ćemo vidjeti šta će biti. Od Renaulta, tu imam nosač što pridržava, tako da nije to problem, a u BMW-a nema, jer je ostao na toj šasiji kod čovjeka gdje sam kupio. Eto, sad ćemo vidjeti šta je bolje. Nakon dugog razmišljanja, evo šta sam odlučio, ipak ću uzeti ovaj dio od Renaulta. I zato što za njega imam ovaj nosač koji sve to drži. A onda ću to sad morat nekako pripasat. Znači ovdje moram, tu ću ga najvjerojatnije odsjeći. I ovdje negdje. Pa bi onda ovdje nosač jedan napravio, zavario tu. I ovdje imam već ovaki jedan koji dođe. Odnosno on ovako dolazi ispod, znači na ove šarafe. I onda sad, kad to napravim, pa ćemo vidjeti, evo, šta je, odlučio sam se, znači, da idem za ovaj stup volana od Renaulta. Ove ću morat napraviti, odnosno dati tokaru da napravi, znači, spoj ovoga križa sa ovom osovinom što dolazi unutra. Znači, treba izglodat da sve štima. Evo, odlučio sam se za taj stup od Renaulta. I gledam, ako sve već krene vam do neke deformacije, onda sam i onako već gotov. A samim time što ova osovina ovdje ima, znači na 2 stupnja ima deformacijsku zonu, ovdje su plastične pikse koje pucaju prilikom, znači, kompresije prednjeg i zadnjeg ovog dijela. Znači to se teleskopski sve sabija. Znači to bi trebalo biti, eto, u prilog da mi ide. Sad ovaj dio više manje provizore sam stavio na ova drva da se vidi gdje šta kako. I malo i nagib ću najvjerojatnije dobiti. Ne mogu puno da idem sad sa ovom stranom prema dole, smetat će za noge. A ako budem dizao volan i ovako mi je jako blizu krova. Faktički skoro gledam kroz volan. Original, znači Lamborghini, on stvarno isto, baš sam gledao, jako malo ima. Jako malo ima prostora. Jer je jako nizak, metar i ne znam koliko. Sama šasija nije višlja od metra. Evo, idem probat to osjeći i onda palim video. Evo sam stavio vinogradsku mrežu da me malo zaštiti od sunca, pošto ovdje nemam ništa. I onemogućeno mi je da išta pravim. Znači trajno neka nastrešnica ili nešto, znači to ne smijem. Idem to osjeći i palim dalje video. Evo ovaj dio, znači sam ovaj nosač odsjekao. Imam neke ranije komade koje pokušavam. Stavio bih tako tu da drže i onda ovdje var dobar stavio. Ima malo i s ove strane pa mogu i tu popuniti. Tako da bi ga to otprilike tako držalo. Ovdje ću var spojiti sve da nema oštrih rubova. Sad, tamo ću isto morat, ali poslije prvo dok napravim ovu stranu, pa ću vidjeti. Ovdje sam bio rezao iz razloga što svi auti imaju malo ustranu volan. Ne je 100% ravno, nego je ustranu. I onda mi je ova cijev izlazila tamo previše prema suvozaču. Bio sam ranije spomenuo u videu da ću tu rezat, međutim, shvatio sam, rekao, ako tu odsječem, onda opet tamo moram nastavljati drugi nosač, pa onda 4. tamo i jer nešto mora držati ovaj zračni jastuk za suvozača. Sad onda znači ćemo mi tako ići.
ovdje kad budem našao ovu stranu, onda ću vamo zavariti i onda ću tamo nosač isto vidjeti ako treba još malo ovdje pa ga korigirati da dobijem, da ga ispravim otprilike on nek bude ravan. A ovdje zbog toga što je cijeli ovaj dio bio nako su zavaren tvornički, morao sam ja da mi stoji. Nisam htio sad ništa ovdje rezati jer mi ova cijev dobro sad služi, nosi sve. Ja ću to pomaknuti. Imao sam u planu da idem sve na ovu cijev koja se proteže skroz tamo. Ali mi sad vidim da mi je daleko dosta udaljeno. Evo i onda ću idem sad pripremiti to malo za varanje, proba zatočka za pik da vidim. 100 puta sam to sve stavljao i ulazio unutra i probao mjesta za noge, znači neki jednostavno kompromis da bude između svega. Znači noge i ovdje opet ovaj razmak ovdje. Daska je tu malo sad šira. Ovaj razmak, znači sve sam gledao otprilike gdje bi šta trebao. Inače zeznito to kod Lamborghinija. Ovo sam zapikao, sad sam sve to skinio pa ću probati zavariti. Znači ovo ću pokriti preko da mi ne propali i onda ćemo ići dalje. Ovako stvari stoje. Zavario sam ovo, evo kako to trenutno izgleda iz daleka. Ovo normalno sam i onda ovako da ide cijev. Još sam morao ju ispraviti ovdje da mi ovaj nosač ovdje bude u pravcu. Evo kako sad to. Mogao bi se sad pozabaviti malo i sa ovim. Znači ono tamo samo treba da se istokari. Izgleda istokari znaju majstori koji to rade. I onda bi otprilike to bilo sve spojeno. S tim da još moram samo kupiti krajnice spona od Mercedesa i onda bi stavio. I onda imam upravljanje. Sad ovdje moram vidjeti šta bi ovdje podbacio ispod. Ovo jer tu mi dolaze, moram još obrađivati ovdje za te prekidačiće. Koje dolaze za retrovizore i spuštanje ovih stakala. Evo na ovoj strani isto kako to izgleda i to je to. Idemo dalje. Evo odredio sam ovo. Na kojoj visini treba da stoji. Tako i ovdje. Ovdje sam rupe. Pa ću onda vidjeti ispod neki dio da stavim. Isto možda od alukobonda ili od neke plastike. A ovdje, vamo, sam isto odredio visinu koja ide. Evo s ove strane kako izgleda. I sad pokušavam, pošto je ovdje kao neki rukohvat za suvozača, ne znam šta, ili neki kao ukras, ali uglavnom on će držati, imam ovdje ću izbušiti pa će ovaj dio cijeli držati, isto njega povezati, to sve, onda pravim sad ovaj ovdje nosač. Ovo sam savio, pa moram sad izbušiti ove rupe. Opcrtao sam tu, evo, otprilike rupe gdje trebaju doći. Ovdje ću dole staviti na šaraf, isto jedan i na limu i nek drži ga, ovdje ću gore zavariti i to je to. A ovdje na ovom nosaču normalno još sam ostavio gdje bi trebalo pojačati varom, recimo ovdje isto u čošku. Ali uglavnom, ajde, to je samo stojeći sad, drži se. Evo ta plastika. Šta mi se od Renaulta ovo svidilo kod toga stupa volana, što je ova plastika dosta nije ono sad visoka, nije debela po visini, nego je dosta tanka, tako da imam po prilici dobro mjesta za noge, neće biti problema nikakvih. Idemo ovo izbušiti, ako stignem zavariti za danas i vidit ćemo.
nastavite. Evo ovaj dio sam zavario. Vijak sam stavio. Izbušio prije toga rupe. Ovdje sam isto, ovdje ću jedan isto nosačić jer distanca je. Mora biti distanca, malo ova plastika ide ovako u visini. Ne ide skroz. Idem sad probati staviti ovu plastiku vrat nazad što sam pravio. Malo kako stoji, malo spada, nema veze. Nisam ovdje šarafe, moram naći koji će držati to sve i moram tu distancu napraviti isto. Evo, tako je kak je. Za danas dosta, evo, svjetla sam morao već upaliti. Mrak je gotovo. Sve je to tako, eto, morat će se stavljati, skidati, isprobavati više, jer jednostavno kao Lego kockice sklapam sve jedno s drugim i eto. Morio sam se. Sve teže kako sam stariji, sve teže, pogotovo sad gledam kako sam nekad izlazio iz ovog auta, a kako sad teško ulazim, to je nevjerovatno. Evo da i mene malo vidite. To je to. Jedan je bio rekao u komentaru, kaže, ja mislim da ćeš ti prije, kaže, krepat nego napraviti ovaj auto. Tako da nije ni to. Nije, prijatelju, da ti kažem, dobro si rekao. Treba ovo, što dalje, to sve vidim da je kompliciranije i vremenski prolazi sve, a nikad da se završi. Ali evo, još me volja nije napustila. Bila me je i čak sam i u oglase stavljao i sve, međutim niko ništa, ko će to, niko nije. Moraš malo biti i lud da kreneš ovako nešto da praviš. Pogotovo je teže malo onima koji nisu dobro potkovani poput mene sa novcima. I pa tak se patimo sve pomalo, Ništa, ljudi, ja vas pozdravljam i svako dobro, pozdrav za ovaj put.